Hrvatska ženska košarkaška reprezentacija za 3 mjeseca trebala bi nastupiti na Europskom prvenstvu kojem je domaćin Mađarska. Razlog više da pričamo o ovom kod nas pomalo zaboravljenom sportu, a tražeći pravu osobu, ni manje ni više otišli smo do francuskog gradića Arasa, gdje igra jedna od naših najboljih igračica, Emanuela Salopek. Reprezentacija, okupljamo se zapravo ovo ljeto, 5.-7. su pripreme. Pripremamo se za Europsko. Europsko je sredinom 6. Nemam pojma koji datum. Ali to nije ni bitno. Bitno da se odrade pripreme i dođemo spremni na Europsko. Na samom početku prvenstva, igrajući za svoj klub, Ema je ozlijedila mali prst na šuterskoj ruci. Zakomplicirala si karijeru i vodstvo ekipe prepustila mlađim curama. Znači, ekipa je dosta mlada, neiskusna, većinom cure koje su došle s koleđa, ja sam zapravo najstarija od kad se Matea ozlijedila i još jedna cura, ajmo reći, mojih godina, tako u tom rangu, ostalo sve od, ajmo reći, 19 pa do jedno 22-3. Ali ovo ostalo je sve u redu. Znači, Francuska je super zemlja što se tiče plaćanja, sve na vrijeme, sve preko banke, tako da tu nema nikakvih problema. Uglavnom, sve naše cure raspršile su se po Europi, a opće je poznato da su Francuska i Turska top destinacije. Razlika je ogromna, naša košarka je dosta pala, nemamo više, niko ne ulaže, Gospić je nestao, Šibenik je nestao, Novi Zagreb odavno, on nije ni postojao nikada, ajmo reći. Tako da je sve to baš na lošoj razini, mogu reći. Ono što nas je isto interesiralo je vidjeli se možda sa suigračicom iz reprezentacije i nekada ljutom protivnicom dok su igrale hrvatsku klubsku košarku Antonijom Mišurom. Igrale smo jedna protiv druge u prvom dijelu sezone, da, vidjele smo se, naravno pozdravile i tako to što se vide, pa Hrvatice smo. Nema to veze što smo se potukle i to je sve, to si ti sve snimio. Ali dobro, nema veze. Možeš staviti ponovo video da podsjetiš gledatelje, tako da bit će uzbudljivo. Možda nastavak slijedi, ko zna. Da, to ćemo sigurno pratiti kao i ostale hrvatske košarkašice, kojima iako i odu ovako u strane klubove, nisu tek tako riješene egzistencije. Recimo, Francuska da, ako si mlad i bez nekih obaveza. No reprezentativni kalibar poput Emanuele ipak traži puno više. Odluka neće biti laka jer postoji prava ponuda iz Turske, dok s druge strane vučeju nostalgija za domom. Ovisi se kako će mi proći diploma, prvo čekam da to završim, a onda ću vidjeti dalje. Ako iskrsne nekakav posao, prihvatit ću rađe posao nego opet otići van igrat. Ali sad sve ovisi koliko je taj Turčin bogat.